Završena je utakmica 29. kola Premier lige. Pobjedili smo na početku dosta tvrdoj, čvrstoj, neizvjesnoj utakmici i na kraju Vartex slomili nakon što je Goran Rajković ušao u igru i stao na gol. Šta reći nakon ovakve igre? Mislim, bili ste svi svjedoci u prošle kola kada smo igrali Kutini s outsiderom, kada smo odigrali do 56. 57. minute, kada smo igrali u egalu. To se opet sad ponovilo, mislim, opet smo se izvukli, šta reći u svezi igre, zašto nam se to događa? Pa ja bi, ne znam, mislim da nije profesionalno reći da smo već mislima na Zagrebu u petak, na tom jednom velikom derbiju, ali mislim, nije da nije bilo motivacije, ali jednostavno olako smo shvatili tog protivnika i nismo ušli kako smo trebali ući, vidite kako se desi. I tako ćemo, ako budemo svaku utakmicu zakirali, tako će se uvijek dešavati. Mislim da trebamo svi ući sa 100% i da se ovakve stvari više ne bi trebali dešavati. A što se tiče mojih obrana, mislim, ipak kako kažu, uvijek stariji mora povući kako to bude, ono, najstariji. Dobro, to možda zato što je Ivana potegnula iz Omiša u Našice na utakmici? Pa je, da, mislim, ipak smo se trebali odužiti naše vjerne navijačice koje toliko kilometara proputovali radi utakmice. Mislim, nismo se smjeli sramotiti. E, sad mene zanima, otkud ta velika, Ivana prije svega, dobar dan, dobro nam došla u Našice, otkud ta velika povezanost i oduševljenje Rajkijem? Pa nemam pojma, jedan put kad sam bila na utakmici prije 4 godine, tada sam rekla da je najbolji i to je to, tako je ostalo. Šta ja mogu? Svaka čast, potegnula si iz Omiša na ovu predzadnju utakmicu, odnosno predzadnje kolo Premier lige na posljednju utakmicu ove sezone u Našicama. Pa da, jesam. Završila mi je škola i trebala sam iskoristiti nekako vrijeme i eto, napokon sam vatila vremena i došla. Dolaziš u petak u Zagreb? A nisam baš sigurna, ali sve je moguće. Kad je državna matura? Pa sada preko sutra počinje i svaki dan ima neki predmeti do 6.6. svaki dan nešto. Jesi li na ovo putovanje ponijela i knjige za učit? Naravno, uvijek. Dobro, hvala ti. Rajki, ostalo nam je još jedno kolo, veliki derbi sljedeći petak 18 sati u kutiji Šibica protiv Zagreba. Pa šta, trebamo otići tamo pohrvat se, pa šta bude, trebamo se pokazati u najbolje svjetlo, zaokružiti ovu sezonu, bolju nego prošle da bude i ako nam pruži malu priliku da to probamo uzeti, ja bih zadovoljan sa bodom. I zahvalio bih se Ivani što je prešao toliko kilometara i hvala je što je naša vjera navijačica. Tako je, ali ne samo Ivani, nego i cijeloj publici koja je danas bila posebno uz vas igrače. Tako je, ba ne samo danas, nego općenito koji nas vjerno prati, koji su uvijek uz nas. Hvala svima. Hvala tebi, Ivana, još jednom i sretan put. Hvala lijepo.